Građani su rekli svoje i odlučili o pobjednicima prvih parlamentarnih izbora održanih u vrijeme epidemije. Prema službenim podacima Državnog izbornog povjerenstva, najveći broj mandata osvojila je Hrvatska demokratska zajednica, i to 66, 41 mandat pripao je Restart koaliciji, dok je Domovinski pokret treća opcija sa 16 mandata. O pobjednicima je odlučilo 46,85% od ukupnog broja registriranih birača, koliko ih je izašlo na izbore. Jeste izašli jučer na izbore? Jesam. Zašto izlazite na izbore? A zašto? Moraš izaći svoju građansku dužnost da obavimo, a sad dalje kako nam bude. Jeste bili jučer na izborima? Jesam. Jeste zadovoljni rezultatima? Da. Zašto izlazite na izbore? A zbog same vlasti, zbog promjena i svega, ali dobro se ovako prošlo. Znači zadovoljni ste rezultatima? Jesam. Ja sam izašla i obavila svoju dužnost. Na nacionalnoj razini 8 mandata osvojio je još MOST, 7 mandata pripalo je platformi Možemo, 3 stranci s imenom i prezimenom, dok po jedno mjesto u Saboru imaju HNS i Reformisti. Osim nadmoćne pobjede HDZ-a, koju nisu predvidjele niti ankete, ove parlamentarne izbore obilježila je i najlošija izlaznost. Što vi evo kažete na to? Pa šta, nezadovoljni su građani, eto. Ovo što se radi, to nije baš priklad. To je građanska dužnost da izađemo i da bude bolje danas, sutra našoj djeci, a sve ostalo nije bitno. Mislite li da zbog koronavirusa neki nisu izašli? Pa mislim da narod nije zadovoljan sa životom i zato ne izlazi, ogorčen na neke stvari, a tu mi ne možemo. Nije to tako. Sad se svi vade i na koronu i na sve. Zašto ljudi ne izlaze na izbore? Pa vjerovatno su nezadovoljni. Zašto onda ne glasaju? Pa ne znam, to pitajte dalje pa ćete čuti. Što se pete izborne jedinice tiče, situacija je sljedeća. HDZ-u je pripalo 8 mandata, dok su Restart koalicija i Domovinski pokret osvojili po 3. U postocima to izgleda ovako. Za Hrvatsku demokratsku zajednicu glasovalo je gotovo 48% birača, Domovinski pokret dobio je podršku njih 19,22%, dok je Restart koaliciji povjerenje dalo gotovo 20% birača. 5,78% glasovalo ih je za MOST. Što se Brodsko-posavske županije tiče, HDZ je slavio u svim gradovima i općinama, osim u Novoj Gradiški. Tu je Restart koalicija sa 40,51% glasova zabilježila pobjedu. HDZ je bio drugi, a Domovinski pokret treći izbor. Najveći broj preferencijalnih glasova osvojio je novogradiški gradonačelnik Vinko Grgić. Rezultati izbora ponovno su otvorili i raspravu o datumu njihova održavanja. A bilo bolje da smo čekali do jeseni. Zašto? A tako da bi se to stabiliziralo. Jer ovo sad, to bož, i korona vam tamo bacali sve, izmiješali, to ti je to najgore. Čak je mogo i ranije da je htio predsjednik. Omjer snaga u Hrvatskom saboru sada je poznat. HDZ-u ostaje ostvariti većinu i formirati novu vladu.